i da vidite malo kako to izgleda kod nas na selu. Evo, žetva ječma je u tijeku. Pa uživajte malo da vidite ove kadrove. Ovo je prva liga. Evo vidimo kombajn Plas. Još jedan drugi stiže, John Deere. I ovdje je John Deere traktor sa dvije prikolice koji čeka da ovi svi iskipaju. Znači, prava priča. Ovo su vam čari sela. Brutalan zvuk, nema šta. Evo Plast Lexion 670. Evo ljudi, vidjeli ste malo kako to sve izgleda. Lijep pozdrav.